Dragi moji, srdačno vas pozdravljam, hvala Isus i Marija. Dobar dan, možda dobro večer. Radujem se što smo zajedno u emisiji Mamre. Želimo ući ispod hladovine tog jednog hrasta koji, evo, gledajući biblijski, sjeća nas na sklopljeni savez Boga i Abrahama. Svatko od nas je potomak Abrahama, brati i sestro, i ti imaš pravo ući u taj hrast, ispod tog hrasta, biti s njim, biti s Bogom, biti s onim koji nudi ti savez, koji je ponudio savez, koji je ispunio svoj savez u svome sinu Isusu Kristu. Kršćanin si, katolik si. Dragi moji, osluškujmo Božju riječ i dozvolimo da ona odjekne u nama. Učinimo znak Svetoga križa i zamolimo Gospoda nas pohodi snagom svoje ljubavi i da nam dadne svoga duha. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, molimo te, daruj nam svoga duha. Oče, daj nam svoga duha da možemo razumjeti i shvatiti tekst koji ćemo pročitati. Neka nam taj tekst odjekne i daj da ga živimo svaki dan. Amen. Dragi moji, malo ovako možda čudno naslovio sam ovaj naš susret o Isusu na vratima. Zvuči malo zanimljivo, ali evo, poslušajmo. Ako možete, svakako ćete imati tekst s moje, ne znam, lijeve ili desne strane, jer to sve na televiziji malo drugačije izgleda, onda više ne znam je li desna ili lijeva strana, ali nema veze. Evo, pratite tekst Svetog Evanđelja, ja ću ga pročitati. Markovo Evanđelje, 13. glava, 24. redak do 32. retka. U one dane, nakon one nevolje, sunce će pomrčati i mjesec neće više svijetliti, a zvijezde će s neba padati i sile će se nebeske poljuljati. Tada će ugledati Sina čovječjega, gdje dolazi na oblacima s velikom moći i slavom. I razaslat će anđele i sabrati svoje izabranike s četiri vjetra, s kraja zemlje do na kraj neba. A od smokve se naučite prispodobi. Kad joj grana već omekša i lišće potjera, znate, ljeto je blizu. Tako i vi, kad vidite da se to zbiva, znajte, blizu je, na vratima. Zaista kažem vam, neće uminuti naraštaj ovaj dok se sve to ne zbude. Nebo će i zemlja uminuti, ali riječi moje neće uminuti. A o onom danu i času nitko ne zna, pa ni anđeli na nebu, ni sin, nego samo otac. Dragi moji, evanđelski tekstovi o posljednjim danima, vremenima, o tome da će se sunce i pomračiti, mjesec više neće svijetliti, a zvijezde će s neba padati i sile će se nebeske poljuljati, moramo reći, uvijek nas nekako uplaši. Strah nas obuzima na samu pomisao što će se to zbiti i to na nas nekako djeluje danas i jednostavno paralizira. No, taj dan kojeg puk zove smak svijeta sigurno će doći. Tada ćemo ugledati, kaže, Sina čovječega koji dolazi na oblacima s velikom moći i slavom. Mnogi će u ovom trenutku reći, bojim se, dosta, neću slušati. Je li uistinu tako? Isus se ne obraća mnoštvu. On govori samo četvorici učenika dok su bili zajedno na Maslinskoj gori, nasuprot židovskog hrama. Evo, Isus se sprema već za svoj posljednji put. Uskoro će biti razapet na križu. Kao da ostavlja svoju oporuku što će se to dogoditi. Zanimljivo je to da nasuprot potresnim slikama Isus govori o cvjetajućoj smokvi u nastavku ovog odlomka, a ne o uveloj ili suhoj smokvi. Njezin plod je sladak, to svi znamo, volimo smokvu. Njezina biološka aktivnost nakon zime govori o skorom ljetu. Mislim, smokva je jedna od prvih drveća, uvijek potjera pupuljke, plodove izbacuje. Dragi moji, ljeto je nešto lijepo. Tada ima najviše plodova, voća i povrća, naravno i na jesen. Time Isus želi poručiti da odabrani apostoli gledaju ono što je lijepo i što donosi plod. Što se svima nama događa? Mi često gledamo ono što je tamno, ono što nas upropaštava, uništava. Dozvoljavamo nekim nečistim mislima,
mislima koje nas determiniraju, mislima koje nas ubijaju, danas nadvladaju. I to je naš najveći problem. A Isus kaže, gledajte lijepo, gledajte ono što donosi plod. Isus ohrabruje svoje apostole, a ne plaši. Iako se njegov govor zbio u proljeće u oči njegove muke i smrti, ali njih ohrabrujem. Padajuće zvijezde s neba i mjesec bez sjaja simbol su svakako noći. Nije samo riječ o padanju nebeskih tijela, nego se uz tu sliku povezuje muka, odbačenost, strpljenje, a često i beznađe. Upravo po svojoj muci Isus ulazi u takvu tamnu noć koja je završila smrću. Što su padajuće zvijezde s neba? Zvijezda je tijelo nebesko koje svijetli, to svi znamo. Ponekad i za ljude govorimo da su zvijezde, ti si moja zvijezda. Mislim da ima čak neka pjesma o zvijezdama, ali o tom potom. Daniel u svojoj knjizi proročanstava govori o pravednim ljudima koji će sijati na nebu poput zvijezda. No često zvijezde jednostavno padaju s neba. One su i četvorica apostola, ali i svi mi, nažalost, zbog svoje nesavršenosti, često padamo s neba i apostoli nisu bili savršeni. Kao što ni mi nismo savršeni. Često razočaramo druge, izdamo ih. Možda su mnogi u nas izgubili povjerenje. Time je samo mi ili netko nama učinio upravo takvu tamnu i strašnu noć. Možda nam je netko trebao biti potpora kao muž ili žena, a to zapravo i nije. Ta zvijezda je pala s neba i leži na zemlji. Ili negdje na krevetu, ne znam. Možda se sada nalaziš, dragi moj, draga moja, u takvoj tamnoj i strašnoj noći i teško ti je. Tjednima se ne pojavljuje osmijeh na tvojem licu, a možda mjesecima. Imaš osjećaj da su te svi napustili, a ti polako duhovno umireš. Moguće da se osjećaš tako kao da ti je netko isključio duhovnu struju i više ne vidiš sunca niti izlaza, jer je jednostavno u tvom životu noć. I sve se uzdrmalo i potreslo. U tim trenucima Isus i tebi govori da je prošao isti put koji ti sada prolaziš. On zna taj osjećaj napuštenosti. I kada ti bude tako, znaj da je to taj trenutak kada Isus dolazi na oblacima s velikom moću i slavom. Zato kažem ti, ne boj se. On stoji na vratima, kao što piše u Evanđelju. Na vratima, to znači tako blizu, blizu tebe, blizu tvoga srca. I to je autentična slika njegove blizine. Isus nas hrabri i u trenucima konačnog kraja svijeta. Slike padajućih zvijezda i smokve, ali ovoga puta i zrele smokve, ponovit će se i u knjizi Otkrivenja. I zvijezde padoše s neba na zemlju, kao što smokva, smokvice stresa, kada je potrese žestok vjetar. Čitamo u knjizi Otkrivenja 6. glava 13. redak. Smokvice koje će pred naletom žestokog vjetra padati na zemlju, nisu slike straha, nego navještaj njegove konačne blizine. Isus je na vratima. Kada je noć, tada gubimo glavu. Bog nam se čini dalekim i mislimo da nas je zaboravio. Međutim, plodove će ubrati upravo tada kada je strašna i tamna noć i kada je najpotresnije, tada će ubrati plodove. Pred svitanje, noć je najtamnija. I upravo tada Bog dolazi s moć. On u najtežim trenucima otvara vrata tvoga srca i kaže ti, evo me. Pogledaj što je u tvojem životu još uvijek tamno i mračno. Pogledaj gdje se ugasilo sunce i čak se ni mjesec ne vidi više. Pogledaj svoje potresne situacije i zvijezde koje su pale na zemlju i leže. I tada reci Isusu, sjedni kraj mene. I govori mi o
razlistanoj i raspupanoj smokvi. O tome da šalješ svoje anđele koji će izvući svako dobro oko mene i iz mene. Sjedni kraj mene i otvori vrata da te vidim na vratima blizu mene. Upravo to evanđelje čitamo da se ohrabrimo, a ne zato da nas uplaši. Ne vrijedi pitati kada će biti kraj svijeta, jer svatko od nas ima svoj vlastiti kraj svijeta kada se gasi svjetlo. Dragi moj, moli Isusa da bude kraj tebe. On jest, dolazi blizu tebe. Hrabro, primite Boži blagoslov. Neka se vas blagoslovi i sačuva od svakoga zla svemogući Bog. Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Hvala Isus i Marija.